Hvala lijepo, Marko. Evo, dobar dan, uobičajeni sastanak parlamentarne većine. Razmotrili smo iz aktualnih tema, izvijestili naše partnere o sljedećim aktivnostima, inicijativama, idejama koje se raspravljaju na razini vlade. Ministar Piletić informirao je o ukidanju onoga zakona s kojim su za 10% reducirane mirovine prije dosta godina, njima je i 62 tisuće i nešto više hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji, kao što smo najavili prošloga tjedna u Sinju. Ideja je da se 5% vrati od 1. srpnja, drugih 5% od 1. siječnja 2024. godine. Ministar Primorac pojasnio je našim partnerima u vijest koja je danas objavljena u jednom od medija u vezi izdavanja narodnih obveznica. Kao što znate, Ministarstvo financija redovito izdaje obveznice, izdaje ih na domaćim ili na stranim financijskim tržištima. To je jedna od mogućnosti u kontekstu aktiviranja tržišta kapitala, dakle opće financijskih tržišta u Hrvatskoj. A druga je, naravno, činjenica da je, s obzirom na antiinflacijske mjere koje poduzima Europska središnja banka, slijedi Hrvatska narodna banka, onda se to vidi i na politici kamatnih stopa komercijalnih banaka, da rastu kamate na kredite, a da istodobno nismo vidjeli da rastu i kamate na štednju. Dakle, nudi se na ovaj način jedna mogućnost hrvatskim građanima da svoju štednju, koja inače bila u komercijalnim bankama, plasiraju u sredstva kroz kupnju ovih obveznica, i to na jedan kraći rok sa većom kamatnom stopom nego što bi to bilo da drže svoju štednju u komercijalnim bankama. Inicijalno, ovo je bilo prvo takvo predstavljanje na razini parlamentarne većine, dojam je da je većina kolega sa interesom i sa naklonošću primila ovu ideju. Međutim, sljedeće daljnja stručna elaboriranja i ministar Primorac će sigurno o toj temi govoriti više sljedećih dana. Također, razgovarali smo i o dinamici pripreme novog zakona o obnovi, koji bi trebao biti na sjednici vlade idućeg tjedna. Sutra, čini mi se, završio postupak javnog savjetovanja. Potpredsjednik Bačić će sa svojim timom sagledati sve inpute koje su došle od zainteresirane javnosti. Nakon toga ćemo na vladi imati taj zakon, dakle, podsjećam, spajanje sa Ministarstvom graditeljstva, prostornog planiranja i državne imovine, Središnjeg državnog ureda za stambeno zbrinjavanje i obnovu i Fonda za obnovu grada Zagreba, pojednostavljenje procedura i na taj način stvaranje pretpostavki za bržu dinamiku obnove od potresa. Također, razgovarali smo i o posjetu izaslanstva Svjetske banke, s kojima smo razgovarali danas. Jedan vrlo kvalitetan susret, bitno izmijenjen međunarodni i politički i ekonomski i financijski položaj zemlje nakon članstva u europodručju, nakon članstva u šengenskom prostoru. Memorandum koji je dio okvira suradnje i prioriteta i projektnog, ali isto tako i razvojnog koji imamo sa Svjetskom bankom, koji će biti predstavljen, sutra jedna konferencija na tu temu. Važan je za jačanje konkurentnosti, za poduzimanje reformi, strukturnih reformi, za suočavanje sa ključnim pitanjima, to je lovljenje koraka sa onim zemljama Europske unije koje su ekonomski u snažnijem položaju nego mi, ali sada sa jednakih pozicija kao članice najdublje moguće integracije u kojoj se Hrvatska nalazi. Isto tako, u političkom smislu, razgovarali smo i o ovim temama koje su danas okupirale pozornost medija i bile su dotaknute u raspravama u Hrvatskom saboru. Kako je rekao jedan naš partner iz parlamentarne većine, koji nije iz HDZ-a, istaknuo je čvrstu partnersku podršku svih članica i članova parlamentarne većine vladi. Dakle, kao armirani beton, da citiram kolegu, parlamentarna većina je stabilna, pratimo proteklih dana, dakle, naročito zadnjih 10 dana, svakoga dana doslovno nove ne teme. A pod ne temama, ja ću ih još jedan put spomenuti jer ih ima zaista jako puno, su bile tema policije koja u novogodišnjoj noći dolazi na intervenciju, pa umjesto da intervenira, nudi navodnim, recimo,
to tako, remetilačkim faktorima javnog reda, drogu, naravno da to su bila laž koju plasira jedan doktor u jednom mediju, pa smo o tome slušali 3 dana ekstenzivno, što to radi hrvatska policija, pa je onda jedan od tih policajaca sin dužnosnika, pa onda sin ministra, pa onda vidimo da se ta tema stalno perpetuira, da bi ispalo da je sve bila jedna čista laž i obmana. Druga ne tema koja je okupirala javnost je bila tema koja se odnosila na takozvanu krađu plaža, dakle imamo krađu plaža kroz Zakon o pomorskom dobru, što naravno niti je u sadržaju samoga zakona, niti je intencija vlade, niti je činjenično točno. Obrnuto, novi Zakon o pomorskom dobru treba bolje urediti pitanje pomorskog dobra i sve ono što s tim u paketu ide. Da budem sasvim jasan, još prije nego što je došlo do prvog čitanja smo rekli na jednom aktualnom satu da bilo koja formulacija, bilo koji zakonski članak koji je to može biti bolje uređen, bolje napisan, jasniji, čišći i precizniji, da će se to i dogoditi između 2 čitanja. Prema tome, od nepostojeće teme gradi se politička netema. Treća netema se odnosi na zdravstvo, pitanje funkcioniranja hitnih službi, pitanje mladih liječnika i slično, u kontekstu kada idemo u zdravstvenu reformu sa 2 sistemska zakonska prijedloga koje je vlada predložila. Četvrta netema su ovi pusti, povezani, pušteni u eter zapisi iz različitih pravnih procesa koji traju, dakle od inicijala pa do danas insinuacija vezanih za Hrvatske šume. O tome je na koalicijskom sastanku govorio i glasnogovornik vlade i predstojnik ureda i glavni tajnik HDZ-a. Svi kolege su ih mogli pitati što god ih zanima. I u svakom slučaju sve te stvari su itekako pojašnjenje i vidi se da je jedina mogućnost opozicije da koristeći ovako servirane informacije koje su inače nama bile poznate već mjesecima jer su bile dostupne u drugoj medijskoj kući koja se o tim informacijama raspitivala, pa je onda to pojašnjeno tim novinarima koji tada to nisu niti objavili. Dakle, za nas nema ovdje ništa novoga, nego recikliranje tema koje su očito, da citiram predsjednika Milanovića, doživjeli svoju estrakciju iz zapisa, iz spisa u pojedinim predmetima, pa su onda puštene medijima. Uglavnom, sve skupa jedno veliko ništa, vlada stabilna, koalicija stabilna, ključne, aktualne teme pred nama. I ono što je posebno bitno, to je biti glavni razlog zašto sam izašao danas pred medije, uopće nije vezan za ovo što sam do sad govorio, nego za ono što ćemo danas objaviti, a vezano je za INA-u. Dakle, vlada je, kao što smo rekli, tražila od radne skupine, sastavljene od uglednih profesora, sa različitih pravnih fakulteta, kroz okvir memoranduma o suradnji kojeg imamo sa pravnim fakultetima, pravno mišljenje u vezi određenih pitanja koje se odnose na presude sudova i na izvršenje arbitražne presude ICSID-a vezane za slučaj INA-MOL. I mi smo ta mišljenja dobili. Dobili smo i mišljenje državnog odvjetništva. Mi ćemo danas u interesu potpunog informiranja javnosti i transparentnosti objaviti i pravno mišljenje 6 profesora koji su sa različitih pravnih fakulteta sudjelovali u njegovoj izradi. Objavit ćemo i mišljenje od prije godinu i nešto koje je izradio predstavnik katedre za međunarodno privatno pravo na pravnom fakultetu u Zagrebu, profesor Sikirić. Objavit ćemo i mišljenja DORH-a, tako da se svi u Hrvatskoj mogu neposredno informirati i steći uvid u stajališta pravnih stručnjaka i institucija o ovoj temi. Mi ćemo sutra imati savjet za INA-u i na tom savjetu ćemo raspraviti ta mišljenja i nakon toga ćemo zadužiti ministra gospodarstva i ministra pravosuđa da dalje razgovaraju sa MOL-om o sveobuhvatnom rješenju ovoga pitanja. Dakle, to je ono što mi se činilo bitnim da danas informiramo prije nego što priopćenjem i u aneksu objavimo ta mišljenja danas popodne. Evo, to je sve.